Ako ste ikada prolazili kroz Zagreb, vjerojatno ste čuli za Zagrebački kanal, ali što se krije iza te tajanstvene lokacije? Na kraju ću ti pokazati kako jedan čovjek iznenada nestao u tom kanalu i kako je njegova sudbina do danas ostala nepoznata. Ja sam vaš voditelj na kanalu Trag tame, gdje istražujemo najmračnije događaje u našoj povijesti. Zagrebački kanal je bio izvor fascinacije i straha za mnoge stanovnike Zagreba, a njegova povijest seže daleko u prošlost. Izgrađen je krajem 19. stoljeća kao dio vodovodnog sistema, ali svojom velikom dubinom i misterioznom atmosferom postao je predmetom brojnih urbanih legendi i priča. No, ono što je najzanimljivije o Zagrebačkom kanalu je tajanstveni nestanak jednog čovjeka koji je ušao u njega i nikada nije izašao. Ono što se zna o ovom slučaju je da je čovjek ušao u kanal tokom velikih poplava, kada je voda bila toliko visoka da je prekrila cijeli ulaz. Neki svjedoči tvrde da su ga vidjeli kako ulazi u kanal, ali nitko nije vidio kako izlazi. Od tada, nije bilo nikakvih dokaza o njegovoj sudbini. Pokušajmo razumjeti što se moglo dogoditi ovom čovjeku. Prvo, treba uzeti u obzir veliku dubinu kanala i jaku struju vode tijekom poplava. Moguće je da je čovjek bio odnesen strujom i da ga je voda odnijela dublje u kanal, gdje nije bilo izlaza. Drugo, treba ispitati svjedoče koji su ga vidjeli kako ulazi u kanal. Neki od njih tvrde da su čuli čudne zvukove dolje iz kanala, kao da je netko vikao za pomoć. Međutim, zbog jakog zvuka vode i buke, nije bilo moguće razaznati što se događa. Treće, treba istražiti sam kanal i njegovu povijest. Postoje brojne priče o ljudima koji su ušli u kanal i nikada nije izašli, a neki tvrde da je kanal uklet. Međutim, sve ove priče su temeljene na urbanih legendi i nisu potkrijepljene dokazima. Na kraju, kao što sam obećao, ću vam pokazati kako jedan čovjek iznenada nestao u Zagrebačkom kanalu i kako je njegova sudbina do danas ostala nepoznata. To je priča o velikom misteriju koji je do danas ostao neriješen. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati Trag tame i uključi zvonče.